Počinje dnevnik, poštovani gledatelji. Dobra vam večer. Ostanite s nama. Ovo su vijesti dana. Konstituiran je 11. saziv Hrvatskog sabora. Za predsjednika je ponovno imenovan Gordan Jandroković. Izabrana su i 3 od ukupno 5 potpredsjednika, ona iz redova parlamentarne većine. Željko Reiner, Ivan Penava i Furio Radin. Nakon što je tehnička vlada na sjednici donijela odluku o dodjeli novčane nagrade u iznosu od 50.000 eura Marku Purišiću za uspjeh na ovogodišnjem Eurosongu, Marko, odnosno Baby Lasagna, zahvalio je vlade, ali odbio nagradu uz molbu da navedena financijska sredstva doniraju bolnicama. Velike su odluke pred učenicima završnih razreda osnovnih i srednjih škola, a kako bi im sve informacije ponudili na jednom mjestu, Osječko-baranjska županija u Osijeku je organizirala sajamsko-informativnu manifestaciju Sajam mogućnosti, putokaz budućnosti. U tijeku je 31. festival glumca u okviru kojeg je upriličen i sad već tradicionalni prijem sudionika kod Vukovarsko-srijemskog župana. Konstituiran je 11. saziv Hrvatskog sabora. Za predsjednika je ponovno imenovan Gordan Jandroković, a ovo mu je 3. mandat. Izabrana su i 3 od ukupno 5 potpredsjednika, ona iz redova parlamentarne većine. HDZ-ov Željko Reiner, DP-ov Ivan Penava i Furio Radini ispred talijanske nacionalne manjine. 2 mjesta potpredsjednika sabora pripadaju oporbi, no ona nije dostavila svoje prijedloge, pa će se o njima glasati naknadno. A nakon što je konstituiran 11. saziv Hrvatskog sabora, mandatar za sastav nove vlade, Andrej Plenković, poručio je da se radi na finalizaciji najsitnijih detalja programa vlade koji se usuglašava sa svim partnerima, te vjeruje da će sve biti kako treba. Što se tiče ove vlade, partneri iz DP-a su predložili 2 bivša člana HDZ-a, Ivana Šipića i Josipa Dabru, rekao je Plenković i dodao da njih poznaje, dok je novog ministra gospodarstva Antu Šušnjara upoznao jučer, za kojeg je ocijenio da ima vrlo sličan background kao ministar Damir Habijan, te da će se snaći. Za odustajanje DP-ovca Marija Radića od ulaska u vladu tek je poručio da ta odluka nema nikakve veze s HDZ-om. A tehnička vlada na sjednici je donijela i odluku o dodjeli novčane nagrade u iznosu od 50.000 eura Marku Purišiću za uspjeh na ovogodišnjem Eurosongu i doprinos promidžbi i međunarodnoj vidljivosti Hrvatske. A Marko Purišić, odnosno Baby Lasagna, danas je na svom Instagram profilu zahvalio vladi i poručio da nagradu ne može prihvatiti jer postoji puno drugih pojedinaca i organizacija kojima su ti novci potrebniji, te je zamolio da novac doniraju Zavodu za pedijatrijsku onkologiju i hematologiju Mladen Čepulić i Zavodu za hematologiju, onkologiju i transplantaciju krvotvornih matičnih stanica KBC Zagreb. Marko, svaka čast. Nakon osnovne, koju srednju školu izabrati? Nakon srednje, koji fakultet upisati ili možda početi raditi? Velike su odluke pred učenicima završnih razreda osnovnih i srednjih škola, a kako bi im sve informacije ponudili na jednom mjestu, Osječko-baranjska županija u Osijeku je organizirala sajamsko-informativnu manifestaciju Sajam mogućnosti, putokaz budućnosti. Na njoj su se predstavili poslodavci, državna tijela, fakulteti te srednje škole s područja Osječko-baranjske županije, no i šire. Biti vatrogasac je poziv, a ne posao, a svi koji su završili srednju školu i žele se baviti ovim plemenitim zanimanjem, trebali bi prvo završiti državnu vatrogasnu školu. U Osijeku postoji 3 godine. Školu mogu upisati svi oni koji su završili srednju školu, znači bez obzira na profil, da li je trogodišnja, četverogodišnja i nakon nekih 7 mjeseci, dosta je to
zahtjevan program obuke od nekih 819 sati, stječu zvanje, polaganjem ispita stječu zvanje profesionalni vatrogasac. A profesionalni vojnik također se postaje izobrazbom i ovo je zanimanje puno izazova i odgovornosti, a kako je pilotirati vojnim zrakoplovom kroz virtualnu stvarnost doživjela je Katarina. Kako vam se to čini, biste li vi to mogli? Pa možda bi mogla, ali znam da je jako teško to postati. A što kažu u MORH-u? Zašto bi se mladi ljudi trebali odlučiti na posao vojnika? Nudimo i konkurentne plaće, u zadnje vrijeme su one znatno povećane. Također i radni uvjeti, okruženje, mladi ljudi oko vas, pozitivna atmosfera, izazovi koje pruža Hrvatska vojska kao gotovo nijedno zanimanje u svijetu. Sajam mogućnosti putokaz budućnosti u Osijeku je okupio brojne osmašeno, prije svega maturante. Svi oni pred velikom su odlukom koju srednju školu ili fakultet upisati. Evo što im savjetuju budući kemičari. Mislim da bi maturanti trebali odabrati odjel za kemiju zato što nitko, ni mi koji smo upisali odjel za kemiju, mislim da ni oni sami trenutno nisu svjesni koliki je spektar kemije oko nas. Pa je tako kemijskim procesima nastalo i piće koje je probala Zara. Ja sam upravo probala London Gin koji su napravili PTF Osijek, rozi koji je stvoren od pigmenta maline koja je isušena bila. Ipak svoju budućnost Zara ne vidi na prehrambeno-tehnološkom, već na jednom drugom fakultetu. Ja planiram upisati biotehnologiju u Danskoj ili u Rijeci. Pa zašto u Danskoj? A htjela bi probati iskusiti i upisati u inozemstvo dalje fakultet. A ako želite studirati u Osijeku i imate smisla za tehničku struku i crtanje, pravo mjesto za vas je Građevinski i arhitektonski fakultet. Ono što je još važnije, povratne informacije s tržišta rada kada su ovi smjerovi u pitanju, odlične su. Znači, mjesečno dobijemo izvješće od Hrvatskog zavoda za zapošljavanje i što se tiče naših struka su stvarno jako dobra izvješća, u smislu da nemamo velik broj nezaposlenih. Većinom su čak u deficitu naše zanimanja. Od kineziologije preko medicine i poljoprivrede pa do novih studijskih programa poput edukacijske rehabilitacije. Širok je spektar ponuđenih studija pri Osječkom sveučilištu, na kojem trenutno studira 16.200 studenata. Nudimo čak 1600 kreveta, dakle u tri doma i ovaj najveći studentski dom u Hrvatskoj koji je nedavno sagrađen u rangu hotela sa 4 zvjezdice i to su sve razlozi zašto bi mladi trebali studirati i ostati upravo tu u Osijeku. Uglavnom, sva zanimanja za koja se srednjoškolci i studenti mogu školovati na području Slavonske regije predstavljena su u Osijeku na sajmu koji je okupio i mnoštvo izlagača i mnoštvo posjetitelja. Upravo ovaj događaj je zapravo pokazatelj koliko je ta međusobna suradnja između jedinica lokalne i regionalne uprave, realnog sektora i akademske zajednice iznimno važna kako bi naši mladi ljudi zapravo dobili sve informacije na jednom mjestu. Nama je u interesu zadržati naše mlade ljude koje mi školujemo, koje financiramo. Važno je da mladi ljudi imaju izbor, važno je da odluče raditi ono što vole, kažem, bilo da idu na tržište rada ili dalje se obrazovati. Neki idu na tržište rada. Kako bi znali što sve trebaju, kako bi znali kome se obratiti, ovdje smo doveli Hrvatsku gospodarsku komoru, Hrvatsku obrtničku komoru, Zavod za zapošljavanje, poslodavce i mnoge druge i udruge. Bilo da nakon srednje škole nađu posao ili da se odluče na studij, najvažnije od svega je da ostanu ovdje, jer mladi su zalog za budućnost, a vlast na svim razinama trebala bi učiniti sve da ih ovdje i zadrži. U tijeku je 31. festival glumca u okviru kojeg je upriličen sad već tradicionalni prijem sudionika kod Vukovarsko-srijemskog župana. Damir Dekanić, glumce i članove organizacijskog odbora, primio je u Maloj županijskoj vijećnici u Vinkovcima. Podsjetimo, 31. izdanje jedinog hrvatskog festivala posvećeno glumcu održava se od 10. do 19. svibnja u svih 5 gradova Vukovarsko-srijemske županije, a grad domaćin je Otok. Vukovarsko-srijemska županija uvijek s radošću i srdačnošću dočekuje glumce, pružajući im toplu dobrodošlicu i nastojeći biti izvrsni domaćini. Ovaj angažman i ljubaznost su se pokazali ključnim za uspjeh i dugovječnost festivala glumca, događaja koji se neizmjerno cijeni u čitavoj regiji.
Upravo to je cilj ovog festivala glumca, da je on napravljen za glumce, ne za nikoga drugog, nego upravo za njih, i želja i tendencija je da se upravo tako osjeća, i to se vidi i na njima i na domaćinu. Predsjednik Hrvatskog društva dramskih umjetnika Ivica Pucar također je istaknuo poseban osjećaj koji glumci osjećaju kada su u Slavoniji. Već smo to opjevali. Zašto glumci obožavaju doći u Vukovarsko-srijemsku županiju? Zato jer nas tu publika dočekuje na jedan poseban način. Osjećamo se zbilja kao kod kuće, osjećamo se kod kuće. I zato je prestiž svakom glumcu doći tu, zato što publika u svakoj dvorani u pet gradova koji nas dočekuje jedan poseban osjećaj, a onda i kad mi to osjetimo kao glumci, onda stvarno dajemo i više nego možemo. Domaćin ovogodišnjeg festivala Draško Zidar naglasio je da mu je čast i privilegija biti domaćinom. Svojim angažmanom i predanošću želi pružiti glumcima ne samo gostoprimstvo, već i podršku u izvedbama. Njegova uloga kao domaćina ističe važnost festivala te potvrđuje kako su glumci u središtu pažnje. Naravno da vam znači biti domaćin jednog ovakvog festivala kada s kolege izaberu da budete ipak nekakva počasna persona svega toga. Malo si ipak date na važnosti, mislite da ste važna osoba i za festival i za cijeli naš glumački svijet. Svojom reputacijom i kvalitetom Festival glumca još jednom je dokazao da je mjesto na kojem se ocrtava budućnost kazališta i filmske industrije, a glumci su ti koji svjetlucaju na pozornici. I dalje je u tijeku kampanja Ministarstva unutarnjih poslova Budi zakon, postani policajac, policajka. S ciljem informiranja o programu srednjoškolskog obrazovanja odraslih za zanimanje policajac, policajka te programu srednjoškolskog dvogodišnjeg obrazovanja upisom učenika u treći razred srednje škole. U okviru aktivnosti Marina Škarica, policijska službenica za prevenciju iz ureda načelnika policijske uprave Vukovarsko-srijemske, danas je na poziv veleučilišta Lavoslav Ružička u Vukovaru sudjelovala na danima karijera i otvorenih vrata koji se održavaju u prostoru veleučilišta od 13. do 17. svibnja. Zainteresirani mladi dobili su sve informacije o policijskom zanimanju, kao informacije oko upisa, uvjetima koje moraju ispunjavati da bi mogli podnijeti prijavu, načinu samog natjecanja, potrebnoj dokumentaciji za prijavu, pravima i obavezama, kao i svim dobrobitima školovanja na Policijskoj akademiji i zaposlenja u Ministarstvu unutarnjih poslova. Sve informacije dostupne su i na internetskim stranicama Policijske uprave Vukovarsko-srijemske, Policijske škole Josip Jović te na stranicama MUP-a. Sa sljedećom temom vraćamo se u Vinkovce. Naša ekipa posjetila je Edukacijski centar za svjetlovodne tehnologije i provjerila u kojoj fazi obuka stručnjaka u području optičkih mreža. O pripremi, iskustvima i odluci da steknu nova znanja upravo na ovom području razgovarali smo s polaznicima Rolandom Balibanom i Belindom Lugarić. Nakon više od 7 godina provedenih u inozemstvu, Vinkovčanin Roland Baliban odlučio se vratiti u svoj rodni grad kako bi započeo potpuno novu karijeru. Otkrio je da mu je edukacija u Centru za svjetlovodne tehnologije otvorila vrata novih mogućnosti. Ovaj 34-godišnjak sada radi u renomiranoj domaćoj tvrtki s 30-godišnjim iskustvom na području telekomunikacija i optike. Ideja je bila cijelo to predavanje da baš nađem adekvatno zaposlenje u svojoj državi, u svome gradu prvenstveno, i da se prije svega i održim na nekim srednjoeuropskim primanjima, što mi omogućava ovaj posao. Prvi i jedini edukacijski centar za svjetlovodne tehnologije, pokrenut prije 3 godine u sklopu Tehnološkog parka Vinkovci, pruža polaznicima znanje i praktične vještine potrebne za rad u ovom sektoru. Roland je kroz 5-dnevnu edukaciju stekao znanje o instaliranju svjetlovoda, FTTH mreže, dijagnostici kvarova i održavanju svjetlovodnih mreža. Zadovoljan danas, sretan, koliko su ti te edukacije pomogle? Jesam, puno, vrhunski tim, profesionalaca, lijepo, zanimljivo.
zanimljivo dinamično predavanje da svakom bi preporučio. Interes za ovakvom vrstom edukacije nije samo domaći, već i međunarodni. Roland je jedan od 80 polaznika koji su u 3 godine osposobljeni za rad na svjetlovodima. Tehnička škola Ruđera Boškovića također prepoznaje važnost ove edukacije te šalje svoje nastavnike, ali i učenike na tečajeve. Belinda Lugarić, nastavnica strojarske grupe predmeta, također je prepoznala važnost ove obuke. Škola je slala naše kolege s ciljem uvoda novog zanimanja i meni je zapravo koristilo zato što za promjenu ja sam slušala, ja sam opet bila učenik recimo i dobro mi je donijelo jer u nastavi zapravo iz područja industrijske automatizacije spominjemo optičke kabele, naravno svi kući imamo internet, vjerojatno trebalo bi više na tome poraditi kao i uvesti neko novo zanimanje. Centar u kojem su Roland, Belinda i ostali polaznici obučeni za rad na svjetlovodnoj tehnologiji ima vanjski i unutarnji laboratorij te osigurava sva potrebna znanja za početak rada na svjetlovodu. Ono što je bitno za one djelatnike koji su prošli edukaciju, nisu bili zaposleni, našli su u vinkovačkim lokalnim tvrtkama posao, recimo što je jako bitno, kroz edukacijski centar i pozivamo da od 10. do 14. lipnja sve firme koje su zainteresirane da pošalju svoje djelatnike na obuku i sve osobe koje su, imaju interesa raditi na ovoj vrsti tehnologije da se prijavi. Želja mi je da budemo nacionalno prepoznatljivi jer uvijek volim povući paralelu sa pozitivnim primjerima iz Slavonije. Na primjer, Novska se izbrendirala kao gaming centar. Osijek je poznao prepoznatljiv programerima i vidim tu jedan prostor za Vinkovce gdje bi se mogli razviti kao edukacijski centar u svjetlovodnim tehnologijama i na taj način Slavoniju povezati u jednu cjelinu. Projekti poput izgradnje agregacijske širokopojasne infrastrukture na nacionalnoj razini pokazuju važnost ovakvih edukacija. Konačni cilj je omogućiti brzi internet i bolju povezanost svim domaćinstvima. Uz podršku lokalne zajednice i suradnju s industrijom, Edukacijski centar za svjetlovodne tehnologije može postati ključni čimbenik u razvoju Slavonije i Hrvatske kao cjeline. I bilo je ovo sve u dnevniku prije odjave. Podsjećamo još na vijesti dana. Konstituiran je 11. saziv Hrvatskog sabora. Za predsjednika je ponovno imenovan Gordan Jandroković. Izabrana su i 3 od ukupno 5 potpredsjednika, ona iz redova parlamentarne većine. Željko Reiner, Ivan Penava i Furio Radin. Nakon što je tehnička vlada na sjednici donijela odluku o dodjeli novčane nagrade u iznosu od 50.000 eura Marku Purišiću za uspjeh na ovogodišnjem Eurosongu, Marko, odnosno Baby Lasagna, zahvalio je vladi, ali odbio nagradu uz molbu da navedena financijska sredstva doniraju bolnicama. Velike su odluke pred učenicima završnih razreda osnovnih i srednjih škola, a kako bi im se informacije ponudili na jednom mjestu, Osječko-baranjska županija u Osijeku je organizirala sajamsko-informativnu manifestaciju Sajam mogućnosti – putokaz budućnosti. U tijeku je 31. festival glumca u okviru kojeg je upriličen i sad već tradicionalni prijem sudionika kod Vukovarsko-srijemskog župana. Poštovani gledatelji, dnevnik je gotov. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.